Prvo da vam se predstavim. Nešto kasnije ću vam ispričati jednu uzbudljivu priču iz moga života. Ja sam jedna od najvećih i najljepših školjki na svijetu. Moje ime je Bellissima. Tako me zovu ribice, sitne školjke, alge, morski ježevi, rakovi i ostali stanovnici mora, očarani mojom ljepotom i elegancijom. Dugo sam se raspitivala kako bih saznala značenje moga imena, a onda su mi moji morski prijatelji pojasnili kako je Bellissima ime za nešto prekrasno i prelijepo. Tako sam s vremenom i ja postala svjesna svoje vanjske, ali i unutrašnje ljepote. Moj prijatelj Rak, koji povremeno izlazi iz mora, jednom je rekao kako je čuo da me ljudi uz obalu zovu Palastura ili Periska. Iskreno, ne znam što ova imena znače, možda su čak i ljepša od moga. Ipak, meni je mnogo draže ovo moje morsko ime. Dragi naši slušatelji, svako vam dobro na početku još jedne kocke vedrine i pozdrav iz sunčanog Međugorja. Ulomak iz slikovnice Biserna školjka koju smo vam malo prije pročitali najava je još jednog zanimljivog razgovora koji ćemo voditi u današnjoj kocki vedrine. U goste nam naime dolazi poznata mostarska dječja književnica Sonja Škobić i predstavlja nam svoja brojna djela. Djela koja nas uvode u svijet priča obojen šarenilom, svijet imaginacije, uče nas onom najbitnijem, kako neprestano trebamo širiti ljubav i dobrotu oko sebe, kako biti bolji, graditi prijateljstva, biti spreman žrtvovati se za druge, prihvatiti razlike, čuvati prirodu. Sve te poruke u svojim djelima književnica donosi na jedan zabavan, zanimljiv, lijep način i ono što je najbitnije, način prilagođen dječjem poimanju svijeta. Tako književnica iznova i iznova potiče ljubav i emotivnu povezanost malenih čitatelja s knjigama i izgrađuje njihovu cjeloživotnu potrebu za čitanjem. S nama je dakle jutros književnica Sonja Škobić. Dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i vama. Lijep pozdrav vašim slušateljima. Poseban pozdrav naravno djeci. Evo, možda za početak na valovima Radio Mir Međugorja da nam ukratko predstavite vaša dosadašnja djela. Znamo kako ste 2014. godine objavili knjigu kratkih priča za mlade i odrasle Kuća okrenuta moru. A nakon toga 5 dječjih slikovnica, Mača Kiki, Ptica iz snova, Čarobna tajna, Galebov led i Biserna školjka iz koje smo malo prije čuli ulomak. Pa izvolite. Tako je. Knjiga Kuća okrenuta moru je moje prvo književno djelo. Satkano je od uspomena na moje djetinjstvo, ljubavi prema bližnjima i priča sa mnogih putovanja. Knjigu sam predstavljala djeci, posebno njeno poglavlje djetinjstvo i mladost. Druženje s djecom i s jednim lijepim i umiljatim mačkom Kikijem za mene je bila prekretnica u pisanju literature za djecu. Objavila sam 5 ilustriranih priča, slikovnica, koje svojim razigranim, žarkim koloritom privlače dječju pažnju i potiču njihovu maštu i kreativnost. Prva slikovnica Mača Kiki sastoji se od 4 priče. Priču Kiki iscjelitelj, književnica Marija Fekete Sullivan je prevela na engleski jezik. Priča je sada dostupna za čitanje djeci širom svijeta. Na to sam posebno ponosna. Slikovnica Ptica i snova je maštovita priča o djevojčici i njenoj ptici. A Čarobna tajna je božićna bajka o izrađivanju čarobnih božićnih ukrasa. Slikovnice koje sam nedavno objavila, Galebov let i Biserna školjka, posvećene su moru gdje sam i rođena i očuvanju prirodne sredine. Možda da nam kažete i što vas je potaknulo na književno stvaranje, na neke same početke pisanja? Da, sve je počelo od moje prve napisane kratke priče. Teme za ostale priče su mi spontano dolazile. I kao da su sve te priče bile negdje u mojim mislima.
samo ih je trebalo prenijeti na papir. Već tada sam osjetila ljepotu pisanja i radost stvaranja. Kasnije su nastale priče i slikovnice za djecu. Na čemu trenutno radite? Pa evo, radim na ilustriranoj zbirci priča za djecu koja bi trebala biti dovršena i nadam se objavljena u narednom periodu. Ona će se sastojati od 24 zanimljive i poučne priče za djecu. Izdavač će biti Lijepa riječ Tuzla, a njen urednik omiljeni dječji pjesnik Šimo Ešić. Znamo da ste i stalna urednica dječjeg lista Cvitak, pa možda da nam nešto kažete i o toj suradnji. Može. Časopis Cvitak iz Mostara dobitnik je vrijedne nagrade Mali princ za doprinos razvoju dječje literature u Bosni i Hercegovini. Stoga mi je posebna čast i zadovoljstvo što se moje priče za djecu objavljuju upravo u Cvitku. Tako da se radujem izlasku svakog novog broja. Isto tako vjerujem kako školska djeca uživaju čitajući moje priče, kao i priče drugih dječjih autora koji pišu za Cvitak. Da. Evo, sada ćemo kratko predahnuti uz jedan glazbeni broj, a nakon toga nastavljamo i dalje ovaj zanimljiv razgovor. I u drugom dijelu emisije razgovaramo i upoznajemo dječju književnicu Sonju Škobić. Znamo da pišete i za Klepsidra portal za kulturu. O čemu se točno radi i kakav je to portal, možete li nam kazati? Da, pišem za portal književnice Sanjele Matković za rubriku Djeca i knjiga se vole i rubriku Klarina parlaonica, gdje djevojčica Klara Grbešić uz moju podršku objavljuje svoje pjesme i priče. Te njene objave me posebno raduju. Svjesna sam kako mi odrasli trebamo biti podrška mladim talentima, nadarenim za pisanu riječ. Evo, također znamo i kako imate lijepu suradnju sa dječjim odjelom Narodne knjižnice u Mostaru. U čemu se ogleda ta suradnja? Da, Narodna knjižnica HNŽ u Mostaru ima iznimnu ulogu u promoviranju čitanja knjiga među djecom i u tom cilju organizira veliki broj aktivnosti. Tako sam ja sve svoje slikovnice promovirala upravo na njihovom dječjem odjelu. Sastavni dio promocija uvijek su bile i kreativne radionice crtanja i bojanja likova iz mojih slikovnica. Isto tako, u povodu obilježavanja dana knjige i autorskih prava i sličnih datuma, uvijek sam se rado obraćala djeci prigodnom video porukom. U cilju isto tako motiviranja djece za čitanje i pisanje. Prije pandemije COVID-19 imali ste često i književne susrete u školama. Što najviše pamtite sa tih predstavljanja? Što je najljepše? Jako volim druženja sa djecom uživo. Djeca vole slušati priče, postavljati pitanja i odgovarati na njih. Najviše volim njihove znatiželjne poglede. I to mi u ovo vrijeme pandemije COVID-19 najviše nedostaje, to moram reći. Da, znamo kako trenutno nema puno nekakvih kulturnih događanja, ali vi unatoč tome evo stvarate i radite i dalje. Na koje sve načine? Pa tako je, trudim se u ovo vrijeme korone, kada nemamo ove književne susrete sa djecom uživo, trudim se promovirati makar ove svoje nove slikovnice virtualno. Također putem video poruke podržala sam mnoge školske projekte, kao što je jedan zanimljiv projekat čitanja na glas, koji se zove naziva Maleni čitaju malenima. Isto tako sam na dan dječje knjige
snimila video gdje sam čitala jednu zanimljivu Andersenovu bajku Tatinčica. Podržavam i festivale dječje umjetnosti koji su se u ovom proteklom periodu također održavali online i to kroz predstavljanje također mojih ovih zadnjih novih slikovnica. Tu su i moje učestvovanja na natječajima za najbolju dječju priču i bajku. Eto, to bi bilo nešto što se moglo u ovom periodu sa djecom izorganizirati. Da. Evo, na kraju, što je ono što vas posebno raduje u pisanju, u stvaranju, u kulturnom, edukativnom djelovanju? Pa raduje me svaka moja nova izmaštana priča i sama pomisao kako će djeca iz mojih priča, osim što će ih te priče zabaviti, nešto korisno i naučiti. I evo možda za kraj jedna poruka za naše malene slušatelje. Pa obično djeci poručim da puno čitaju i da lete na krilima bajki. One će im, to sam sigurna, uljepšati djetinjstvo i olakšati im njihove školske dane. Eto, neka ih priče i svaka nova pročitana priča iznova raduju i učine sretnim. To bi bila moja poruka za kraj. Književnice Škobić, bila nam je čast i zadovoljstvo ugostiti vas u Kocki Vedrine i upoznati vas i vaše književno stvaralaštvo. Želimo vam puno uspjeha u daljnjem radu i djelovanju. Nadamo se kako ćete i svoje novo djelo također predstaviti na valovima radiopostaje Mir Međugorje. Srdačan vam pozdrav. Hvala vama na pozivu. Radovat će me svako novo druženje u vašoj emisiji Kocka Vedrine i bilo mi je zaista zadovoljstvo učestvovati. Lijep pozdrav vama i svima koji nas slušaju.